Brazilski istražitelji sumnjaju da je Darka Geislera 43 iz Pančeva 5. siječnja pred očima njegove supruge i četvrogodišnjeg sina ubio plaćeni ubojica. Stranac iz osvete za likvidacije koje je počinio prije 10 godina u Crnoj Gori. Osjetimo. Geister, koji se prezivao Nedeljković, nalazio se na Interpelovoj crvenoj tjerlici, a zbog sumnje da je počinio dva ubojstva, likvidiran je ispred kuće u kojoj je živio sa brazilskom suprugom i djetetom. Ubojica mu je prišao s leđa i spalio 6 hitaca u njega, dok je gurao sina na biciklu, pokušavajući otvoriti kapiju dok je pored njega bila njegova supruga. Ubojstvo Darka Geislera, koji je i sam osumnjičen kao ubojica, potpuno odudara od šablona ubojstva kriminala skupine u Brazilu. Način na koji je ubijen, s obzirom na njegovu prošlost, ukazuje na mogućnost da je ubojica stranac, rekao za brazilske medije Robenso Eduardo Barrazel iz policijske uprave Santos. Osjećajući da je Crvin na obalu São Paulo u gradu Santos živio pod lažnim identitetom i predstavljao se kao stolar iz Slovenije, Dejan Kovač. U Brazilu kriminalne skupine ubijaju na dva načina, sa motorom ili automobilom u pokretu. Prolazeći pucaju, ovo je bilo planirano na ubojstvo, to je zločin. Ubojstvo Darka Geislera potpuno odudara od modusa operanda na koji smo navikli, objasnio načelnik policije. Naveo je da je glavni pravac istrage kada je motiv likvidacije prošlo Srbina, odnosno ubojstva sa kojim se povezuje u Europi. Sve to ima veze sa činjenicom da se skriva u Brazilu pod lažnim imenom, sa lažnom putovnicom, Sana. Nije ni napisao pod svojim imenom, nego pod majčinim prezimenom. Kada se sve sabere, može se reći da se skrivao, ali po svemu sudeći netko ga je progonio. I on je to znao. Jedini razlog zašto bi ga netko slijedio je njegova prošlost, odnosno ljudi iz njegove prošlosti, dodao je. Posjetimo, crnogorska policija je 10 godina tragala za Geislerom zbog sumnje da je 2014. ispred zatvora u Spuž u Podgorici ubio Andriju Mrdaka, bliskog kavačkom klanu. Kako su tada objavili mediji, Mrdak je ubijen na očigled supruge dok je čekao u redu ispred zatvora. Geisler je u zatvora, to je za saučesnik, na motociklu. Prišao je Mrdaku, rekao mu nekoliko rečenica i zatim pucao njega. No tada se slučajno ranio u nogu, pa ga je policija brzo identificirala, zahvaljujući tragovima krvi. Otkriveno je da je povezan sa ubojstvom Vidaka Voratovića, koji je likvidiran 2 godine ranije, u prosincu 2012. godine. Kako se Geisler ništa nije znalo i nitko mu nije ušao u trag. Čak se nagađalo da nije preživio samoubojstvo. Ranu ispred Spuža javili su se ranije mediji. Geislerovo ubojstvo snimile su sigurnosne kamere. Na snimka se vidi kako mu je ubojica prilazi, kuca u njega, a zatim bježi. Policija je odmah ispitala njegovu suprugu, Brazilku, koja je svjedočila zločinu. Rekao je da ne zna ništa od prošlosti svog supruga. Prema navodima policije, par se upoznalo između 2015. godine i 2016. A u São Paulo su se preselili 2017. godine. Ubijeni muškarac nije imao brazilske dokumente, niti izvore prihoda. Navodno je supruzi rekao da mu novac šalje obitelji Slovenije, koja se bavi stolarskim obrtom. Supruga će ponovo biti pozvana u policiju, jer je potrebno da pruži dodatne objašnjenje. Javili su brazilski mediji izvor istrage. Ubijen je škaljar u Brazilu, otkriven preko žene. Lijepa udovica objavila sliku. Otkriveno ko je on. Ovaj Srbin nije jedini. Darku Geisleru je putovnica poništena. U prvim danima nakon zločina
Vjerovao se da je riječ o slovenskom državljaninu Dejanu Kovaču, koji nema dosije, no otkako su na društvenim mrežama osvanule fotografije njega i supruge, pojavili se sumnje. Agenti brazilske policije kontaktirali su kolege iz Slovenije i Srbije, te je otkriveno da je dokument bio originalan, ali poništen 2017. godine, jer je krađu prijavio pravi Dragan Kovač. Tako je utvrđeno da je ubijeni zapravo Darko Gejster, koji je prizivao Nedeljković, ali da se radi o osobi na crvenoj tjeralici Interpola. Zbog ubojstva otkrili su brazilski mediji. Kako smo već naveli u gori, ubojicama je prišao sa vrata, a imao je kapuljaču na glavi i pucao u njega. Supruga, koja je također očevidac likvidacije, kako su naveli, ispitana je u policiji, izjavila da njen suprug nema neprijatelja, da ne zna što bi mogao biti motiv zločina. Živimo skromno, obično u stanu, nemamo ni auto, ispričala je udovica policiji, dok je u izjavi za medije navela da je ne zanima prošlost njezina supruga. Bio je dobar muž, dobar otac, njegov prethodni život mene tiče. Sin je ostao bez oca i ono što je znam je ono samo zajedno doživjeli i preživjeli. Osjećali smo ljubav kakvu nikad nisam vidjela niti ću vidjeti. Sada mora nastaviti raditi i izdržavati svoga sina, jer je on taj kojem dugujem svoju pažnju, ljubav kao majka, i molim vas da poštujete našu tugu i privatnost, rekla je. Posjetimo koga su sve supruge nesvjesno izdale. Kako smo naveli Medaka, na društvenim mrežama supruga je objavila njegovu i svoju sliku. Prišao je tamo naši mediji, otkrili su da su istražitelji došli do saznanja da se škaljarac, predstavljajući kao stolar, pokušao sakriti u toj zemlji, no ne isključuju mogućnost da je ostao u kontaktu sa ljudima iz klana kojim je radio, jer kao i da je dobio zadatak tijekom boravka u Sao Paulo. Kao druga osoba, tajni život srpskog bjegunca otkriven je tek nakon 10 godina, iako su ga svi susjedi opisivali kao tihog, diskretnog i suzdržanog momka. Policija Sao Paulo otkrila je da je riječ o opasnom plaćenom ubojici koji je radio za balkansku mafiju. Optužen je za ubojstva, nošenje oružja, eksplozive u Crnoj Gori, navodno. I dodaju da brazilske vlasti je jasno da je Srbin tajno živio u Brazilu, da se ponašao kao da je druga osoba, trudeći se da ne bude primijećen. Međutim, zbog načina na koji je ubojstvo izvršeno, policija je sigurna da su Geštvera otkrili suparnici. Ne isključuje se mogućnost da je netko povezan s nekom od njegovih žrtava angažirao ubojicu. Prate žene njihove objave na društvenim mrežama. Izvršiteljima nesvjesno otkrivaju lokacije. Nije neobično da supruga mafijaša odaju svoju tajnu lokaciju, uglavnom nesvjesno. Naime, poznato da je optuženici, ali i istražitelji prate članove obitelji bjegunaca. Geštverova supruga nije jedina koja je otkrila pravi identitet svoga supruga. Sličnu su scenariji pratile i druge likvidacije. Tako je 2020. godine kolumbijska Sonja Suarez Gomez na Instagramu objavila fotografiju sa svojim dečkom Trahunom Stojanovićem i objavila gdje se nalazi. Nagađalo se da je su krvnici pratili njezine objave, što im je navodno pomoglo u lociranju mete. Stojanović je dignut u zrak u svome džipu na Novom Beogradu u rujnu 2020. godine. Nagađalo se i da je 2019. godine Vasilisa Nurkovića, blogerica i supruga Tora Zijada Nurkovića,
nesvesno ubojicama otkrila gdje se nalazi, njen super. Na Instagramu je objavila svoju sliku iz Španjolske i otkrila da je tamo otišla posjetiti supruga Zijada, su prije nje i njenog djeteta ubili u travnju 2019. godine u Malagi. Visoko pozicionirani članovi Škaljaškog klana Igor Dedović i Stevan Stamović likvidirani su 2020. godine jer su u atentatu pratili njihove supruge koji su za praznike došli posjetiti u Atenu. Nagađalo se da je žena dovela ubojice do Jovana Vukovića, šefa Škaljaraca, koji je ubijen u rujnu 2022. godine u Istanbulu. Navodno, Maša, koja je tada bila trudna, nije mogla bez supruga koji je za to vrijeme skrivao, pa je otišla kod njega u Istanbulu. Prisjeća se izvor. Lažni Hrvat. Uhićenje Hrvata Darka Malića dan kasnije povezuje se sa likvidacijom Geštera, no otkrilo se da je uhićeni Hrvat zapravo Brazilac Fabian Costa Neri, koji je koristio lažnu dokumentaciju iz Hrvatske. Costa Neri je 6. siječnja uhićen u Šantusu zbog trgovine drogom. Podaci s njegovog telefona mogu bi otkriti njegovu povezanost s ubojstvom Srbina 5. siječnja.